الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي تويس اسفاق زهوالا بريبا الله تبارك وتعالى سلامت سلام سلامنا الله بسنيكا الله ملينيكا محمد عليه السلام Njegov časnu porod su uzvrte sabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Gožna braću i poštovane sestre, uvaženi gledatelji, srijeda naš ustaljen termin u kojim se družimo sa vašim dilemama i pitanjima vezanim za islam. Ovo je, ako dobro vodim evidenciju, naša 15. emisija, ako bi uzeli da u prosjeku odgovaramo na 40 do 50 pitanja mi smo već odgovorili, znači na nekih više od 600 pitanja, što je, elhamdulillah, jedna izvjetno lijepa arhiva za sve one koji žele da pregledaju sve te emisije i da nauče mnogo, mnogo korisnih pitanja iz našeg svakodnevnog života. Ono što je, inšallah, odlika ovih naših druženja jeste da Odgovaramo na pitanja i svakodnevnog života od ljudi koji jednostavno imaju određen problem, dilemu, postavljaju nama ta pitanja i mi se trudimo da im damo odgovore za njihova pitanja iz svakodnevnog života. Svakako ponavljamo da je doista mnogo pitanja koja dolazi na naš e-mail i nemoguće je da odgovorimo na sva pitanja. Određena pitanja su i teška, određena pitanja iziskuju e, dodatno istraživanje i tako dalje, ali evo, trudimo se doista da što veći broj pitanja damo odgovor. Prvo pitanje, eselamu <clears throat> alaikum, halalite, ali stvarno i meni je nezgodno što vam moram pisati i tako dalje. Vezano za nikab. Nosim nikab, muž je protiv nikaba, stalno se svađamo, želi da skinem nikab. Jedno malo duže pitanje jedne naše sestri. Njen muž ima pritisak od svoje porodice zašto njegova supruga nosi nikab. Takvi smo mi, takvi smo mi. Nama smeta ako nečija supruga nosi nikab. Nama ne smeta ako ide na more, ako se slika u kostimu, ako nosi mini suknju, ako se drogira, ako konzumira alkohol, to nama ne smeta. Ali ako se ta naša mlada snaha pokrije, nosi nikab, to je problem do te mjere da roditelji se odriču svoje djeci. Pa ovaj, ovaj brat naš vrši pritisak na svoju suprugu da skine nikab, a on i u većini slučajeva nije kući, bude u inozemstvu. Ja sam tražići dodatne informacije od ove sestri dao broj telefona pa smo i određene stvari znači odgovorili putem telefona u svakom slučaju pitanje nikaba po meni, znači konkretno je pitanje elastično, tako da sestra koja nosi hijab, koja nosi džilbab, nadamo se inšal ako ne nosi nikab da nije griješna, pogotovo u vremenu i prostoru u kojem mi trenutno se nalazimo. Ono što ja u ovakvim slučajevima uvijek kažem, ako čovjek i žena žive zajedno, odvojeno od roditelja nje, njenog muža, onda ne bi trebali supružnici da dozvole da im se neko miješa u život. Tako da odluka da li će žena nositi nikab ili ne treba da bude na supružnicima nikako da dozvoli nekome da im se miješa u život. Znači jednostavno kao što se ljudi ne miješaju drugima u život da li je žena bila e, na muru ili nije, nosi kratku suknju ili ne, ne treba dozvoliti nikome, ama baš nikome da nam se miješa u život kada je u pitanju e, odabir nikaba ili ne. E ovdje ostaje taj moment da ova sestra je spomenula da se boji njen muž kada on nije kući, kada ona izlazi u tom gradu u kojem živi napolje, da ne bi možda od strane nekoga imala određena uznemiravanja, pa sam ja i kazao ako je zaista tako mjesto u kojem oni živi, ako ta sestra se boji kada sa svojom djecom izlazi, vodi ih u školu, kada idu u vrtić, kada idu u park, kada idu u kupovinu, ako se doista boji i ako postoji opravdana znači sumnja da bi mogao neko da je uznemirava zbog toga, duboko se nadamo, inšala, da nije problem da ne nosi nikav. a isto tako, ja sam fleksibilno u pogledu pitanja nikava žena u datom momentu, može nikad nekada nositi, nekada i ne nositi. Tako da ako žena izlazi sa svojim mužem, ima neko da, da će braniti nju i njenu čast, ako idu na mjesta gdje ima velika koncentracija muškaraca, ljudi, stranaca, ljudi, nema smjeti da žena nekada i stavi nikad, a da ga nekada i ne stavi. Drugo pitanje, slušao sam predavanja koja kažu da suze koji se pojavi u namazu zbog straha od Allaha, Allahovi kazni zapravo znači džennet za samog čovjeka. Možete li to pojasniti? Ne znam šta je neko slušao, ono što imamo jeste vrijednost, generalno vrijednost plakanja i straha prema Allahu te bar kvetala, jer je došlo u vredosnovu je hadisu da Allah poslani kaži dva oka, dvije vrste očiju, vatra neće pržiti, jedno od ta dva oka jeste i oko koje je plakalo i straha prema Allahu. Tako da, plakati u namazu i straha prema Allahu ima svoju ima svoju vrijednost, ali da je to neki džennet i da je to nije mi nešto poznato, osim ako se time misli kao neki vid metafori, znači da čovjek plakajući u namazu od straha i straha prema Allahu doživjeće znači neku širokogrudnost, opuštenost, uživaće da je to njegov znači džennet na dunjaluku, tako to bi se moglo shvatiti. <kuh> Oženio sam se ženom koja je bila udata i ima čirku iz prvog braka koja živi sa nama. Međutim, ja i moja žena imamo sada drugo djete, alhamdulillah. Možeš li mi pojasniti kakve su moje dužnosti prema djete, to je čirki iz prvog braka, koju sam prihvatio kao svoje djete jer žena često kaže da ja tom djetetu ne posvećujem dovoljno pažnje i tako dalje. U svakom slučaju, veoma je bitno da supružnici razumiju jedno drugo kada su u pitanju ovakve situacije, to je da ljudi imaju djecu iz prvog braka pa ne treba supruga da vrši pritisak na svoga muža zbog djeteta iz prvog braka i obrnuto zna se desiti da čovjek ima djecu iz prvog braka pa od te žene traži da više pazi tu djecu nego što pazi njihovu djecu što je neispravno u osnovi mi smo to rekli kroz naša predavanja ženi u osnovi nije obaveza da dopusti, znači da ta djeca žive sa njima u braku i da, da ona izmeti toj djeci. Kao obaveza. Da li je obaveza? Nije obaveza. E kako ostaju te, hajde da kažemo, bračne e, smjernice da bi brak bio u harmoniji. E u ovom konkretno slučaju, znači muž bi trebao da se e, lijepo obhodi prema tom djetetu, pošto je to dijete od njegove supruge iz prvog braka, ali isto ta žena treba da razumije da to nije njegovo dijete i da on nema nikakvu šerijetsku obavezu prema tome. Kao obaveza nema. Sve što uradim je moje dobro moje djelo dobro i e, dobrovoljni postupak. Tako da e, treba u svemu tome znači da tražimo neku sredinu. E, supruzi, supruzi je dozvoljeno da znači traži od muža da živi u zasebnoj kući bez njegove djece iz prvog braka. Suprotno to mi, ako žena dovede dijete iz prvog braka zajedno sa sobom u brak, novi njen muž nema obavezu da izdržaje to dijete. To je obaveza njene majke, odnosno njenog oca iz prvog braka. A taj muž njen trenutni, znači trebao bi iz moralni i vjerski razloga da bude lijep prema tom djetetu, da nije grub, da ga lijepo oslovljava, da ga pazi i to je to. Ali ne tražiti nešto više od njega. Imamo u bližnjoj familiji osobu koja se bavi haram poslom i s vremena na vrijeme ta osoba da u parama ili kupi moje djeci ili ženi neki poklon. Neugodno je svaki put ne uzimati jer je bliska osoba. Je li nama to haram? Pa u svakom slučaju uzimanje poklona, Allah poslanik ali se letu uzimao je poklone i od muslimana i od nemuslimana, nemuslimani koji su se u to vrijeme bavili e, kamatom koji su znači e, ono što je zabranjeno islamom i tako dalje. Tako da insan u tim nekim situacijama, pogotovo ako taj insan ima različite prihode, odakle mu dolazi i metak, pa znači ne možemo kategorički tvrditi da e, ono što je udjelio našoj djeci ili kupio neki poklon je kupljeno od onoga što je haram. Tako da nadam se, inša Allah, da nije smetnja i nije sporno da se takvi pokloni prihvati. Htjela <tuh> sam pitati što se tiče odjeće za djecu i posteljini. Da li smiju imati likove od crtača na platnu? tipa Mickey Mouse, neke mede i tako dalje. Jer je teško naći u današnji vremenu posteljinu bez likova. Ono što, što možemo kazati u pogledu ovog pitanja, znači pitanje je da li je dozvoljeno imati posteljinu na kojoj imaju određeni likovi, posteljina koju spavaju djeca. Generalno, musliman insan uvijek treba da stremi, da uradi nešto što nema nikakve znači, šubhe i sumnje. U ovom konkretnom slučaju može se naći. Svi mi imamo djecu, ko što nađemo posteljinu za sebe, možemo mi naći i posteljinu za dijete na kojoj nema nikakvih slika. Pa insan uvijek treba da pokuša da uzme ono što je najispravnije. U ovom slučaju, ako mogu naći posteljinu na kojoj nema nikakvih likova, to je prioritetniji. Kažu islamski učenjaci kada je u pitanju posteljina ili tepih ili jastuk ili znači nešto po čemu se hodi, nešto na čemu se sjedi, nešto na čemu se leži, ako bi na takvoj stvari i bili likovi, ne potpada to pod zabranu ne potpada to pod zabranu znači e, e, likova i slika koji su zabranjeni u islamu. Tako da ako bi se desilo da Insan zaista ne može naći posteljinu na kojoj nema likova, iako bi našao posteljinu na kojoj će djeca ležati, a na kojoj ima određenih likova ili eventualno na jastušnicama, nadamo se da, da ako Bog da to nije grijeh, tako su kazali islamski učenjaci u svojim fetvama. Imam jedno pitanje u vezi vitr namaza. Ako praktikujem vitr namaz tri rekeata, kako se, kako se ispravno klanja? Da li se sjedni nakon drugog rekata na tehiatu ili odmah ustajimo na treći rekeat bez sjedinja? Svakako, onaj ko praktikuje klanjanje vitr namaza tri rekeata ima dvije opcije. Ili će klanjati sve tri rekeata u komadu bez ikakvog sjedinja, ili će klanjati dva rekeata, sjesti, proučiti tehiatu, salavati i predati selam nakon drugog. Pa će ustati ponovo Allahu ekver, klanjati zasebno taj treći rekiat. Ili će klanjati 1, 2, 3 i nakon toga znači predati selam bez ikakvog sjedinja. To su dva načina kako se može klanjati vitr namaz ako vitr namaz klanjamo tri rekiata. <hlas> Možete li mi objasniti kako se klanja sjedijeći i ležići? Ovo je jedno dugo pitanje znači imamo dvije vrste namaza, imamo farze, imamo sunnete. Čovjek može sunnete na file klanjati sjedeći bez ikakvog validnog i potrebnog razloga. S tim što je njegov namaz u pola nagrade, u pola nagrade od namaza koji klanja stojeći. Kada je u pitanju farz osoba koja može stajati, ona ne može klanjati onda sjedeći. Jer je stajanju namazu rukn. O tome ne želimo sada mnogo da govorimo. Osoba koja klanja sjedeći, može klanjati na stolici, ili eventualno klanja, klanja na e, sjedeći na podu, znači, kao što naš narod kaže, ono, ala turki, da znači sjedni e, po, podvijeni nogu podase, znači prekršteni nogu. E, to, ta situacija u kojoj se nalazi kada sjedi, tu je njegov kijam. Znači, kada bude išao na ruku, pogeće se, znači, malo naprijed, kada se vrati sa rukua bit će opet u sjedićem stavu. Kada idi na seđdu, ako može činiti seđdu, on će otići na seđdu. Ako ne može, onda će se pogijeti malo više od poginjanja na ruku. Tako će klanjati osoba koja klanja sjedići. Za osobu koja klanja ležići, takva osoba treba da, znači onoliko koliko je mogućnosti da sebe i krevet svoje noge okrine u pravcu kibli, ležat će i glavom će micati, pa kada je znači, kada leži, uči Kur'an, Fatihu i tako dalje, nakon toga na ruku će nagjeti glavu malo naprijed. Pa će vratiti glavu, kada bude na seždi, pogijeće se malo viši. Ali je bitno, znači, kazati da osoba koja klanja na leđima, nogama će se okrenuti, znači, odnosno kako glavu ispravi, okrenut će se svojim licem prema kibli. Uh, ruku će znači činiti na način da će pogijeti malo glavu naprijed, a seždu će činiti na način da će pogijeti još više glavu. Nadam se ako Bog da smo uspjeli pojasniti kako se klanja sjedeći i ležeći. <kuh> Mislim se ženti, ali kako da postupim ako ta žena nema mahrema? Mi znamo da je za ispravnost braka uvjet postojanje mahrema, to je staratelja. Allah poslani kaže, la illa bi nema ispravna braka osim u saglasnost staratelja. Veoma je teško naći ženu koja nema staratelja, ali evo, može se desiti. U svakom slučaju islamski učinjaci kažu, otac je staratelj, ako nema oca ima djed s očevej strani. Njeni sinovi, ako se žena već bila udavala, su staratelji. Njena braća su također staratelji, Njene Amiđe su također staratelji. Sin od Amiđe je također staratelj. Ako bi se desilo da niko doista od spomenuti kategorija ne postoji, onda treba znači da staratelj toj ženi bude u društvu kojim ima znači, islamska vlast, treba da bude kadija, da bude sudija. Ako osoba ne živi u društvu u kojem vladaju islamski zakoni, onda može ona odabrati osobu koja je povjerljiva, bogobojazna, čestita, moralna koja će nju zastupati u braku i biti, ako Bog da staratelj, ali u braku mora da bude i neko staratelj. Ne može, znači ne može se brak sklopiti bez staratelja i druga stvar je da u islamu je uvijek staratelj muška osoba. Znači žena može, žena može imati majku, ali ne može majka nikada kada u pitanju staratelj koji se pita za brak, majka ne može biti staratelj za brak osoba koja prvi put stupa u šerijetsku vezu <clears throat> da li možete dati par bitnih savjeta o čemu da se razgovara i koje teme otvoriti kao vid upoznavanja za buduće supružnike ovo je jedno normalno pitanje možda nekim ljudima i čudno osoba koja ne ašikuje koja se nije upoznavala sa ženama želi da se ženi i e, čula je vidjela da ima negdje djevojka o čemu sa tom djevojkom da razgovara? Treba da razgovara o svim tim nekim bitnim pitanjima koja će mu doći kroz život. Da razgovara o vjeri, da razgovara o planovima, o budućnosti, gdje će živjeti, kako će živjeti, od čega će živjeti, ko će od njih dvoje raditi i tako dalje. Znači, bitne teme koje su im bitne u životu svakako kada je u pitanju vjera pogledi na vjeru mnogo puta se dešava da ljudi e, pređu brzo preko tih pitanja i onda kada dođe brak nastaju nesuglasice možda je muž strožiji u pogledu određenih pitanja a žena tolerantnija ili obrnuto i onda dolazi do nesuglasica muž smatra određenu stvar da je haram, žena kaže, ma daj, to je pretjerivanje u vjeri. I obrnuto, žena kaže, ovo je haram, muž kaže, to je pretjerivanje u vjeri. Pa je veoma bitno da se supružnici, budući supružnici upoznaju kroz pitanja vjeri. Kakvi su njihovi pogledi na vjeru? Ko su njihovi autoriteti? Kako razumiju vjeru? Gdje će živjeti? Od čega će živjeti? Ko će raditi? I tako dalje. Znači, neka krucijalna, najbitnija pitanja treba da dogovore i da se upoznaju ih, da ih izdefinišu. Ako su mi uskraćene ovo zemaljska uživanja, seksualni nagoni, zašto da budem zadnjom takvom odredbom čitav život sam frustra u frustraciji? Pita čovjek njemu, nije pojasnio mnogo pitanja, ali eto njemu su uskraćeni o žemaljski, kaže u žici, seksualni nagoni, pa zašto da bude zadovoljan lahovom odredbom? Insan treba, bez obzira, nekom će se desiti da je imao nezgodu pa je slomio ruku, neko slomio nogu, neko je se razbolio i tako dalje insan treba, kada je u pitanju kader, da bude zadovoljan sa onim što mu je uzvišeni Allah propisao ono što se je desilo. Treba da se strpi, insan ne zna. Možda ovaj brat, možda da ima neke veće seksualne nagone, možda bi svaki dan činio bludi nemoral. Pa ga je uzvišeni Allah možda sačuvao od toga tako što nema neke velike seksualne porive i nagone. Tako da insan bez obzira, znači, u čemu da bude i čemu, znači šta mu se desilo u životu kroz njegov kader, iz njegovu sudbinu, treba da se strpi jer je uzvišeni Allah el-Hakim, mudri i sve se dešava sa mudrošću. Pitanje, planirao sam uskoro ženiti djevojku koju sam nedavno zaprosio i koju poznajem duže vremena. Moji roditelji su protiv toga jer smatraju da nemam uslove za ženitbu, samo ja radim a i smatraju da bi trebao nastaviti školovanje. S druge strane, žena djevojka me na neki način usloval, uslovljava s time. Također, ona je prilično nezadovoljna njima iz razloga što su protiv ženljivi. Pitanje kako postupiti u slučaju kada osoba ima potrebu da se ženi, upoznala je djevojku, a roditelji nisu nešto plaho za takvu djevojku. Ono što insan može uraditi jeste da lagano pokuša tim svojim roditeljima pojasniti da jednostavno ima potrebu da se ženi jedno od dvoje ako radi, ako radi, već muž ima posao, to je inšala više nego dovoljno. Živimo u teškim vremenima kada je veoma teško sačuvati moralnost i čednost. Roditelji bi trebali da postiću svoju djecu da što ranije stupaju u brak, tako da u ovom slučaju ono što čovjek može Ako je doista shvatio i vidio da je ta djevojka za njega, ta djevojka shvatila da je on za nju, znači da pokuša svojim roditeljima pojasniti da ima potrebu za brakom i da ta djevojka se sviđa njemu. On će živjeti sa njim. On će živjeti sa tom ženom, a on ostaje i dalje u lijepim odnosima sa svojim roditeljima. Ako tu uspiju satiti dobro jest, ako ne, inšala se oženi i bez njihove saglasnosti. Da li je ispravan namaz trudnici koja klanja sjedeći? Imamo žene koji su trudnice, klanjaju sjedeći, ako su u pitanju na file svakako da je ispravno, dobro ili mazi, Kada je u pitanju farz ispravan je farz ako žena ne može drugačije klanjati. Ako žena trudnica može normalno da klanja, može normalno da se znači pregiba da ide na ruku, da normalno ide na seđdu, onda nema pravo da žena klanja sjedići. Dok ako žena ne može klanjati osim sjedeći, ona tada potpada pod kategoriju bolesnika i klanja će sjedeći. Onako kako smo malo prije pojasnili. Tako da kada se znači, u pitanju nama strudnici, ako su u pitanju na file, može se na file da klanja ili na stolci ili sjedeći na seči ili na zemlji. Kada je u pitanju farz, ako može klanjati stojeći, činiti ruku i činiti seđdu, tada joj obavez da klanja, da klanja znači ispravno. A ako ne može, doista ako ne može, onda će klanjati sjedeći pošto potpada pod kategoriju bolesnika. Ukoliko bi se čovjek pred sam kraj života, neprestano pred smrt, vratio obavljanju namaza i općentu islamskim propisima, nakon što je većinski dio života bio veliki griješnik, da li mu to na sudnjem danu može koristiti? Svakako. Bitno je da se čovjek pokaje prije nego što mu dođu smrtne muke, prije nego što mu duša dođe do grkljana, dva su vremena, kada se više teuba kod Allaha i pokajanje ne prima. Kada duša počne izlaziti. Gotovo. Čovjek svati da umire i kada sunce iziđe sa zapada. Pošto mi muslimani vjerujemo da je jedan od preznaka, veliki preznaka sudnjeg dana, izlazak sunca sa zapada. Onog momenta kada sunce iziđe sa zapada, svi će ljudi da povjeruju. Sada bi mi vjerovali. Gotovo. Više teuba ne koristi. Tako da insan ako se heftu dana, deset dana, mjesec dana, pola godine prije smrti vrati u islamu, vratio u namazu, da li će mu to koristiti? Svakako, ako bude iskren, da će mu to koristiti. Imam jedno pitanje, bih vas za odgovor, zanima me je li određen, određeno godina za sunnet djeteta. Dugo je jedno pitanje, neki brat vjerovatno je ili iz Makedonije ili iz Kosova, malo znači loše piše bosanski, ali je poenta da li je određeno kada se dijete mora sunnetiti i da li su to eksplicitno neparne godine. A ako ćemo sunneti onda u prvoj, u trećoj, petoj, sedmoj i tako dalje. Dokazi Kur'ana i sunneta ne preciziraju kada se sunneti dijete. Tako da prva stvar, znači da li bude samo u neparnim godinama je netačna konstatacija. Druga stvar, ne postoji nikakvo ograničenje. Svakako i s medicinske strane gledano, a i sa islamske strane bolje je što ranije dijete osunete, znači već nakon 15 dana, nakon 20 dana, nakon rođenja, nakon mjesec, nakon dva, nakon tri, što ranije, hajde da kažemo što ranije, to je bolje, čak i medicinski je dokazano da dijete što je manje e, i mlađi e, manje osjeti bolove prilikom sunnečina, Iako danas i kada se djeta, djeca sumneti, e, znači radi se to znači sa anestezijom, ali znači i medicinski dokazano da je to bolje činiti dok je dijete mlado, ali ne postoji određena znači e, period kada je pohvalno, kada se mora to uraditi, svakako da bi to trebalo uraditi znači prije nego što dijete postane punoljetno. Jedno interesantno pitanje kojeg sam ja odabrao iz jednog razloga. Kaže jedna naša sestra, ja i muž u četiri mjeseca nikako ne kontaktiramo, u svađi smo, živimo na istom spratu, ali između nas nema ništa. Ja i dijete smo išle na rukiju, kroz to se sve ispostavilo da nam pravi njegova majka i sestra probleme i sihr. On odbija da se liječi, a iz njega šetan gleda. Naravno negira da a, to on one pravi. Ja mislim predati za razvod, jer me on psihički ubija. Interesuje me, da li mi je grije prije nego se razvedem imati s nekim drugim seksualni intimni odnos, jer ima potrebu za to. Pogledajte situaciju. Četiri mjeseca čovjek i žena u svađi. Svađaju se žena tvrdi da njegova majka i sestra prave sihr njoj i njenom djetetu. Nemaju nikakav kontakt, žena želi da preda za razvod braka, ali pitanje može li ona u tom periodu dok se još ne razvede s nekom drugom osobom imati seksualni odnos, intimni kontakt, zato što ima potrebu za tim. Pa je znači mnogo bitno da bračni i supružnici razgovaraju, da pristupaju problemima. Ako ne mogu više zajedno živjeti, da se na vrijeme razvedu, da ne čini nešto što je nemoral i nešto što je zabranjeno. Ovdje imamo grešku, tvrdnja da njegova majka i sestra pravi sihir je nešto što je veoma teško dokazati. Nažalost, velik broj problema u porodcama nastoji, nastaje kada ljudi povjeruju džinima koji progovore iz osebe i kažu ko je napravio sihr. U većini slučajeva uvijek to tako bude. Ako mlada ima sihr, onda je to sve krva naštimala. Ako sve krva ima problema, onda je mlada naštimala sihr ili je trva i tako dalje. Mnogo problema je za koji sam čuo, a koji su nastali kao plod vjerovanja džinima u njihovoj tvrdnji koji je napravio sihr. To je jedna stvar, druga stvar, strogo, zabranju žena sve dok se znači, ne razvede sa svojim mužem, strogo zabranju da ima bilo kakav kontakt sa muškarcom kada je u pitanju seksualni kontakt i nakon toga treba ako želi da na halal dopušten način zasiti svoje porive da se uda i nakon toga da ponovo da ponovo na halal način znači upražnjava uh, seksualni odnos sa muškarcem tako da greška veliki grije veoma opasna stvar bez obzira što imamo probleme bez obzira što to nismo riješili moramo to riješiti da znamo na čemu smo ako treba da se razvedemo nakon toga priček idet nakon toga žena ko da se udaje, ali u tom periodu imati seksualni kontakt s nekom osobom je strogo zabranjeno u islamu. Dobio sam sina i želim zaklati akiku. Moje pitanje glasi da li može jedna akika i da li je poslije akike propisano da hođa uči i da se daje ručak. Čovjek koji je dobio sina može za sina zaklati jednu ovcu i to je ako Bog da dovoljno, ako zakolje dvije i ako imućan, to je bolji. Ali ako zakolje jednu, on ispunio sunet akike. Sama ta akika dok se zakolje ispeče, to je jedan vid ručka, a kaže, da li je poslije akike propisano da hođa uči? Ne znam da postoji nešto što se posebno uči. Znači, generalno akika to je jedan porodični skup. Čovjek zakolje ovcu, akiku za svoje dijete, okupi svoje prijatelje, poznanike, rodbinu, napravi ručak, kručaju i to je to. Može se iskoristiti vrijeme okupljanja, da se pozove neki autoritet, neki daja, neki efendija, neki vajz, neki misionar, da se ljudima obrati, da im znači nešto odvjere progovori, nema nikakve smetnje, ali da postoji neka procedura, da se nešto uči, da se nešto uh, praktikuje, nema, ne postoji u islamu. <kuh> da li je dozvano staviti na niša ne datum i ime? Mi smo više puta u više pitanja to pojašnjavali, znači Allah poslanika alaihi salatu wasalam, kada je ashab Othman ibn Mav'un umro, otišao je sa jednim ashabom, donio je veliki kamen i stavio je taj kamen ondje gdje je glava Mejita i kazao je, postavio sam ovaj kamen da bi se znao gdje je kabur moga brata. Pa na osnovu toga, znači islamski učenjaci su dozvoljavali da se postavi nešto što će se znati gdje je određen Mejit zakopan. Došli su hadisi u kojima Allah poslanik zabranjivao da se gradi na kaburovima, da se znači betonira na kabur i da se piše na kaburovima. Ali ako bi se ako bi postojalo veliko greblje ili mezadluci, ako bi bilo dosta mejita, pa da ne znamo sutra mi gdje je naš mejit, kako bi na taj način uh, prepoznali svoga, mejita, znali gdje je ukopan, da se napiše samo ime i prezime godina rođenja i smrti. Nadam se, inšala, da to ne bi trebao biti grijeh, iako je bilo učenjaka koji su smatrali da se ne smije ništa pisati. Da li je dozvoljeno uh, u dobrovnim namazima uh, dobiti na maternim jeziku? Rekli smo više puta da se može dobiti na znači kada je u pitanju na fila dobrovoljni namaz, da se može u tim namazima doviti na maternim jeziku, kada je u pitanju farz, ne bi to vjernik trebao da radi, iako je bilo učenjaka velikih, kao što je šehi ibn Baz, rahmetullah je koji smatrao da se može čak i u farzima doviti na maternim jeziku, ali Allah najbolje zna, farz ipak ima svoju neku posebnost i trebalo bi izbjegavati dovu na farzima na maternjem jeziku, a u na filama se to ako bog da može činiti. Zanima me stav islama o bilijaru i osnovni propisi vezani za bilijar. Allah najbolje zna. Znači, islamski učinjaci eh, odgovorili su davno na ova pitanja. Eh, ako se bilijar ne igra za pare i ako neće biti razlogom da čovjek propusti namaz, da provodi tu sate i sate, dane i dane, već da to bude jedan vid opuštanja, rekreacije, da čovjek možda odigra jednu partiju dnevno, dvije, i znači nešto iz nekog vida rekreacije, nadamo se ako voda to nije šerijetski sporno, bitno je da nije novac, jer ako se igra u novac, onda je to kockanje, i da to nije razlogom čovjek toliko igra da je zaboravio na Allaha, zaboravio na namaz, ne uči Kur'an i tako dalje. Pa ako se ispuni ova dva uvjeta, nadamo se inšala da nema ništa sporno u igranju bilijara. Ja bih pitao da li je dozvoljeno to što moja žena radi u jednom restoranu kao peglačica, ali u toj prostoriji ponekada bude i muškaraca koji radi tamo kao kuhar i slično. Isto tako moja žena je pokrivena hijabama, ali isto radi i ja radim na građevini, imamo dugova, imamo potrebu i tako dalje. U svakom slučaju, kada je u pitanju žena i njeno zapošljavanje, islamsko činjaci su postavili nekoliko uvjeta da to bude u saglasnosti sa njenim mužem, da posao bude halal dopušten, da ima potrebu za tim i da na poslu, prilikom obavljanja posla nema ništa što je sporno. Tako da, znači ovdje nije nešto mnogo pojašnjeno. Ako žena ima svoj kutak gdje ona to pegla, ako neko prođe ili bitno je da nema nekog osamljivanja sa muškarcima u posebnim prostorijama. Ako se žena osamljuje sa posebnim, znači sa strancima, muškarcima, duži period u istoj prostoriji, to je već, to je već znači, problem i trebalo bi to izbjegavati. Ali znači ako žena ima svoju prostoriju gdje ona pegla nešto za restoran, znači čaršaf ili salavete ili nešto slično, to mi taj posao u osnovi je halal, ali može li nešto sporedno da ga učini da je zabranjen kao što je, ne daj Bože, miješanje sa muškarcima ili osamljivanje sa muškarcima, to bi svakako trebalo izbjegavati. Osoba koja se deklariše kao musliman, a ne klanja i ne posti nikako, od islama ispunjava minimum kao bajram, namaz, kurban, bajram i tako dalje. Da li takva osoba mora na kraju godine ako ispunila vrijednosti Sava prijedovnih 12 mjeseci i nikada u toku vremena nije opadala, da li mora izdvojiti zekat? Pitanje je znači osoba ne klanja, ne posti. Kol je kurban? Deklariši se kao musliman, da li treba davati zekat? Allah najbolje zna sama činjenica da kol je kurban, on znači radi neka minimalna dijela od islama. Deklariše se kao musliman, bolje da izdvoji taj zekijat nego da ga ne izdvoji. Jer ako ne izdvoji, bit će pitan zato što zekijat nije izdvajao, svakako da treba da se potrudi, da počne redovno klanjati, jer je namaz na kraju krajeva i bitni od zekijata, a i da počne ako Bog da redovno postiti mjesec Ramazan. Hvala Bogu, evo, ha, može izdvojiti zekijat, ostaje još namaz i Post. Imam dilemu oko rađanja dje, djeci. Interesuje me da li je obaveza i da li mora da se djetu kada se rodi prouči ezan. Ja mislim da mora, tako u pitanju stoji. A poroca u koju sam udata neće da zove hođu i tako da ja ne znam da li može kasnije kada dijete bude veće da se prouči znači, ezan i kamet za dijete. Generalno, kada u pitanju učenje Ezana i Kameta, mi smo o tome više puta govorili, kada u pitanju učenje i Kameta, doista dokazi koji ukazuju na to su izuzetno slabi. Kada u pitanju učenje Ezana, u pogledu toga postoji znači, jako razilažen kod islamsku učenjaka. Velik učenjaka je smatrao da dijete kada se rodi lijepo je, pohvalno je, da prvo što čuje jeste učenje Ezana. Tako da, to je samo jedan pohvalan čin. Ako se može naći da neko, kada se dijete rodi, prouči ezan, elhamdulillahirrabbilalim. Čak učenjaci kažu da i majka sama može djetu, znači držeći dijete, nauho lagano da prouči ezan bez nekog velikog podizanja glasa. Ako nema niko da prouči djetu ezan, neće nikoda da dođe da zove nekog efendiju, nije to sad neka toliko, toliko bitna stvar da od toga treba praviti neki veliki problem, ako Bog da bi iznila, znači nije, nije grijeh ako se to izostavi <clears throat> može li žena koja ima potrebu za učenjem ruki, e, e, može li ženi koja ima potrebu za učenjem ruke učać ruke učiti ruku dok je u stanju hajza može nema nikakve ako bog da smetnje pogotovo nekada se zna desiti da jednostavno određen učač ruke ima e, dosta obaveza dadni određenoj osobi termin kada će doći i ta žena dan, dva prije termina dobije mjesečnicu. A taj čovjek ne može lako pomjerati termin. Nekada ljudi putuju iz države u državu. Nekada će iskoristiti period boravka u Bosni. Primjera radi na godišnjem odmoru su i žena je možda u periodu mjesečnice i treba i da odu kod nekoga kući uči rukju. Da li to smeta? Ne smeta. Inšala vizla nema nikakve smetnji da se ženi muslimanki uči rukija, a ona se nalazi trenutno u periodu hajza. Nema nikakve smetnje. S obzirom da, te, da sam tek krenuo praktikovati islamski propise i običaj, zanima me stvar vezana za čitanje Kur'ana. Pošto ne znam arapski, čitam prijevod i jedno vrijeme sam čitao u sebi. To jest, nisam izgovarao na glas, niti sam pomjerao usne prilikom čitanja. Zanima me da li je to ispravno čitanje Kur'ana u sebi, tačnije u mislima. E, mislim da je ovaj naš brat, ajde da kažemo, možda slušao nešto pa je... E, pa su mu se pobrkala neka pitanja. Učiti Kur'an na arapskom, potrebno je da ga čovjek izgovara u ustima i da miče svoj jezik i usne, da bi imao nagradu kirajeta. Dok kada se čita, on kaže ne zna arapski, već samo čita prijevod, mi prijevod čitamo da bi razumjeli šta nama naš gospodar objavljuje. Pa tako da čovjek ha čitao po meni, ha čitao samo očima bez micanja jezika ili čitao micanjem jezika, ne mislim da postoji neka, ne postoji po meni neka razlika. Za razliku od učenja Kur'ana na arapskom, kada mi izgovaramo harfove i na taj način za svaki harf Mi imamo nagradu, dok kada čitamo prijevod, mi ćemo biti nagrađeni jer smo iščitavali prijevod, iščitavamo tefsir, razmišljamo o značenju Kur'ana tako da se sve to može postići i čitanjem bez micanja usta. Opet Allah najbolje zna. Nakon klanjanja sabah namaza prakujem učenje jutarnjih zikra. Učim la ilaha illallah la sharika la, la ilaha umurkuala arhamdu kadir. Ali zbog ručine i ranog ustanja legnem u krevet samo u donjem vešu. Znači, otkriven mi je donji, iznad kolje, donji dio tijela iznad koljena. Da li smijem u krevet učiti zikr u samo donjem vešu? Kažu islamski učenjaci da nema smetnje da čovjek u tom nekom položaju ležeći u krevetu, pa čak i u situaciji kada nije pokrivenih avrita Znači čovjek leži u svome krevetu, spavačoj sobi, u donjem vešu sjedi, želi da završi e, učenje jutarnjeg zikra ili večernjeg zikra. Uzatvao pomoć nije to ništa sporno. Svakako, ako čovjek može da se pokrije nekim pokrivačem, dekom, iz respekta prema vjeri, prema Allahu, prema zikru, bolje će postupiti. Ali ako bi i zikr činio znači, otkriveni određenog dijela tijela avreta, njegov zikr je ako Bog da ispravan i validan. Tako su kazali islamski učinjaci. Koju dovu da učim kada, se budem, kada budem na porođaju? Ne postoji posebna dova koja se uči na porođaju, ali e, to je vrijeme kada čovjek ne bi trebao da zaboravi na svoga gospodara, to je e, period poteškoće, pa je dobro da čovjek se sjeti Allaha, veličanjem Allaha, zikru Allahom, donošenjem salavata, dovom, pa čak na kraju krajeva i učenjem Kur'ana jer sam Kur'an je lijek. A insan trenutno se nalazi u jednoj teškoj situaciji kada je u pitanju žena na porodu, pa znači da žena zikri, subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber, la wa la illa billa i tako dalje. Zikr veličanja Allaha, dova, salavati, pa čak i učenje Kur'ana ne postoji posebna dova. Može žena u tom momentu uputiti općenitu dovu da kaže gospodaru olakšaj mi da se porodim gospodaru, sačuvaj mi iskušenja gospodaru i tako dalje. Općenite općenite dove, ali da postoji neka posebna dova od Božje poslanika vezana za period poroda ne postoji. <clears throat> Kaže jedna naša sestra, ja sam mužu drugi brak. Prvi brak ima ovaj je imao i razvoje se sudski, a šerijetski ne. Ta žena se isto udala posle toga. Da li je po islamu on razveden od te žene i da li je moj brak validan? Ovo pitanje bi trebao da pita muž a ne žena. Znači imamo čovjeka koji imao prvi brak. Razveo se sudski, nije šerijatski, tako piše. Nakon toga odveo, doveo sebi, oženio se drugu ženu, a ta njegova prva žena se udala. E sad pita ta njegova druga žena je li njen brak sa njim ispravan? Jeste. Njen brak je apsolutno taman da i tu prvu i ostavio, poligamija u islamu dozvoljena tako da čovjek može u isto vrijeme imati dvije supruge. Tako da ovo pitanje treba da pita muž što se tiče braka druge žene, on je validan. Ostaje problem ako se samo razvinčao sudski, a nije šerijetski, ta žena nema pravo da se uda dok je muž ne razvede šerijetski. Ta njegova žena, prva, o drugoj ženi mi ne pričamo, njen brak je ako Bog da, ona postavila pitanje za sebe, odgovor za nju je da je njen brak ispravan i nema nikakve smetnje. Da li je žena griješna ako ne želi da rodi treće dijete jer osjeća da ne može više psihički da izdrži sve, a muži ne razumije, on želi treće dijete? Rekli smo u jednom od naših odgovora da pitanje broj djece da bi trebao da bude pitanje oko kojih se supružnici dogovaraju. Da nađu zajednički stav, e, svakako da nekada se može desiti imate neka slučaje žene želi djecu, muškarci ne želi. I nekada zna se desiti da muškarci želi djete, žena ne želi pa bi trebali da nađu neki kompromis. Šta je razlog zašto neko ne želi dijete? Da li je taj razlog validan? Da li je opravdan? Da znači supružnici nađu neki zajednički stav u pogledu znači budućnosti njihove, njihove djece, broja djece i da jedni drugi razumiju ako neko iznosi određene validne razloge u pogledu zašto više ne želi da ima djeci. Svakako nekada se zna desiti da zaista osobe iznesu neke da kažemo, smiješne, malehne, ne, nebitne razloge zbog čega ne želi da imaju više djeci. Pogotovo kada u pitanju nekada jednostavno osoba ima jedno, dvoje djeci, eto ne želi više da imaju djeci. Možda osobe, žene koje imaju već šestero, sedmero, petero djeci, pa da iznesu određene malo manje bitne dokaze, možda se to može, ajde da kažemo, razmatrati pod razno. ali osoba, znači, ako zaista uh, ne želi da ima više djece onda um, bi trebalo da ima za to validan razlog. <tuh> poslanik nije uzimao vitr, tako piše u, u pitanju. Uh, zašto Allaho poslanik nije uzimao vitre? Nije tačno. Allaho poslanik nije uzimao sadaku. Znači, imamo dva različita termina i pojma. Razlika je da je Božji poslanik nije uzimao sadaku, a razlika je da je primao poklon. Pa je Allah poslanik kada mu neko donio poklon, on bi prihvatao poklon, imate toliko hadisa u kojima stoji da je neko donio Božim poslaniku poklon, on je primio poklon i uzračao je ljudima na poklon. Ali sadaka je da ti neko nešto da, znači, i sažaljenja, ti imaš potrebu, a to što ti je izdvojio, kao što je došlo u hadisima, da je sadaka eusah, da je to prljavština i metka, pa zato Boži poslanik nije primao sadaku, da mu se ljudi smiluju i da mu ljudi daju zato što je potreban i što je siromašan. Jer je sadaka vid poniženja. Allaho poslanik nije uzimao sadaku, ali je uzimao poklone koje su mu ljudi davali. <hums> Volio bi da mi ukratko navedete šta bi svaki musliman trebao da zna po pitanju osnova islama, jer smatram da se da se smatram da se krnjam po tom pitanju, pa bi volio da sistemski svedem računcu i tako dalje. U svakom slučaju, jedno lijepo, interesantno pitanje o kojem bi se trebalo doista i često govoriti i o tome bi se moglo govoriti baš dugo. E, nažalost, dešavam se da ljudi su 10, 20, 15 godina u islamu, a osnovna pitanja vjerije ne poznaju. Tako da insan ozbiljan, pametan, trebao bi pogotovo osoba koja je, da kažem, ušla u islam tek, Jednostavno, da nauči osnove vjeri. Pa primjera, najbitnija stvar je akaidet, vjerovanje, dogma, da čovjek nauči osnove vezane za imanske šarte, da nauči osnovne temelje vezane za uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, znači šest temelja imana, da nauči šta je širk, da nauči šta su novotarije, da nauči šta su grijesi, da nauči znači ono što mu je potrebno iz aklidi, da nauči osnovne stvari o namazu, o zekijatu, o postu, o hađu. Jednostavno, ono što mu je najnužnije i najpotrebnije, nakon toga, s odnosom vremenu i, i, mogućnostima da se lagano e, proširuje njegova edukacija vjeri, ali znači prvo osnove akideta, šest temelja imana koji, koji su spomenuti u hadisu Džibrila, vjerovanju u Allaha, nakon toga e, opasnost širka, opasnost grijeha, sve su to bitne stvari koje čovjek vjernik treba da zna, dijela koja čovjeka izvode iz vjeri, da ne daj Bože ne uradi nešto što ga izvodi iz vjeri. Nakon naklideta da se poduči osnovnim pitanjima temelja islama, namaza, posta, hađa i zekijata. <kuh> Pošto nam se vjerojatno bliži zatvaranje opet u državi gdje živim, zanima je propis džume u takvim trenucima. Ja radim u jednom mjestu i tamo se nalazi mesčid u Sloveniji. I taj mesčid bude zatvoren svaki put kada država nalaži. Tamo idem na džumu kad radim, jer je veoma blizu. Ima jedan drugi mesčid koji nije pod Uh, okrinom islamske zajednice, ali nalazi se 30 km od moga posla. Taj meščid se nikada ne zatvara. Jesam li obavezan ići u taj meščid na džumu? Allah najbolje zna. Znači u situacijama ovaj brat radi u mjestu gdje ima meščid. I znači u normalnim uvjetima kada nema koroni, kada nema određenih mjera, on ide tu na džumu on se već boji ako dođe do zatvaranja ponovnog zatvaranja da najbliži mešćid koji se ne zatvara nikako je mešćt 30 km. Da li je njemu obaveza da ide u taj mešćid da tamo klanja džumu? Allah najbolje zna, tu je već predaleko 30 km, ne mislim da je obaveza koje bi čovjek otišao, Znači dobrovoljno ima mogućnost da ode, inšala bit će nagrađen. Ali da kažemo obaveza mu je da ide, znači Allah najbolje zna nije obaveza da ide i da tamo klanja džumu. Imam 15 godina, praktikujem vjeru i sve loše navike sam ostavio za Allahu pomoć samo i još imam problem sa gledanjem pornografije. Ako može, savjet Allah vas nagradio. Znači imamo jednog mladinca, 15 godina, ostavio je, kaže, dosta loših navika, ostao je problem pornografije. Kako se riješiti problem pornografije? Mnogo je savjet, ali evo mi ćemo spomenuti nekoliko stvari. Dova, iskrena dova, Allahu će da insanu olakša da ostavi taj grijeh i da mu grijehe omrazi. Znači, tražiti i moliti Allaha da insanu olakša da ostavi grijeh i da mu grijehe omrazi. Isto tako, bilo koja loša navika iziskuje od nas trud, iziskuje od nas želju. Znači, moramo bilo koja navika, loše riječi, duhan ili, ili, ili bilo koja navika da bi se ostavila treba želje, treba truda. Tako da insan ako je navikao vremenom, dugo vremen da gleda pornografiju, treba da zna neće biti lako to ostaviti. Treba da bude spreman, treba da bude ambiciozan, treba da, znači da se stidi uzvišenog Allaha. Pored toliki blagodati koje mu je Allah dao, on gleda ono što je zabranio Uzvišeni Allah, treba insan da pazi na društvo. U većin slučajeva takve stvari se nauče od lošeg društva. Pa da insan nađe lijepo društvo s kojima će, ako Bog da, prevazići tu lošu naviku. Isto tako da čovjek bude aktivan. Dok mu dođe šetan da nešto tjedne, tjedne da gleda loše, da se aktivira, aktivizam. Da ide trčati, da ide raditi neke hajrate, pozivati ljude u islam, dobročinstvo, roteljima i tako dalje. Ali da nema slobodnog vremena problem takvih stvari mahana i poruka jeste slobodno vrijeme. Ali insan koji je zauzit, bavi se sportom, trči, trenira, čita knjige, nema on vremena za pornografiju. Isto tako, 15 godina već lagano, već lagano, znači vidimo 15 godina, mi bi rekli to je malo dijete, a on već, znači ima veliki problem sa pornografijom što ukazuje da takve osobe već lagano trebaju razmišljati, ako Bog da, i o braku, što, vi se, što više se društi sa Kur'anom, pa i postiti kako bi čovjek oslabio svoje strasti. Tako da nadam se, ako Bog da, ovih nekih desetak savjeta od posta, druženja s Kur'anom, razmišljanja o braku, društveni aktivizam, trud, želja, dova, stid od uzvišnog Allaha, sve su to neke stvari koje će nam, ako Bog da, pomoći da ostavimo negativne i loše navike. Da li je dozvoljeno crtanje obrva kanom? Kažu islamski učenjaci, generalno gledajući kada je u pitanju e, da žena ofarba kanu svoje e, obrve, e, generalno s aspekta islama nije sporno. U smislu, taj postupak je dozvoljen. Ono što je ženi zabranjeno u pogledu obrva jeste čupanje obrva. Tako da ofarbati obrve je dozvoljeno. E sada ostaje da se to smatra ukrasom. Kao što žena ne može izlaziti napolje na karminjena ili na šminkana, a u osnovi to karminjenje i šminkanje je dozvoljeno, ali se može karminiti za svoga muža, šminkati i tako dalje, tako i obrve. Ako žena znači želi da e, kanu stavlja na obrve, onda treba da zna da je to ukras i taj ukras treba prekriti pred muškarcima tako što će nositi nikab. Ako ta žena ne nosi nikab, onda to ne bi trebala da radi. Iako je to u osnovi dozvoljeno, da radi za svoga muža ili pred mahremima, muškarcima koji su mahremi, ali ako će tako izlaziti u e, javnost izvan kući, onda to ne bi trebala da radi. Da li je tačno da muškarac kad oženi hudovicu ima toliki sevap kao da je klanio 46 godina? Ne poznajem vjerodostojan dokaz koji ukazuje da čovjek koji oženi ženu hudovicu da ima toliku nagradu kao da je ibadetio i da je klanjao 64 godine, svakako ženiti ženu koja je hudovica, znači u smislu da ju čovjek olakša njen život i brigu o toj ženi, da je to dobro djelo, jer je došlo do gradoslovnog hadisima, onaj ko se brini o hudovici i o siromahu, on je na stepenu muđahida na lahom putu. Ali 64 konkretno godine nije mi poznat dokaz. <clears throat> Naime, imam djevojčicu uzrasta 10 godina ima problem u razvoju. Na kraju pitanje je, neke sestre i braća su ovoj majci savjetovali da to svoje dijete od 10 godina djevojcu odvedu na ruku, možda, možda je to njena ta zaostalost uzrokovana džinsko šetanskim djelom pa da li se mogu djeca odvesti na ruku, nema nikakve smetnje znači da se djeca odvedu na ruku svakako da tu budu prisutni roditelji zbog eventualnih reakcija i tako dalje ali generalno gledajući znači nema nikakve smetnje da se dijete Pogotovo ako postoji neke indicije, mogućnosti da se odvede na ruku nema ako Boga nikakve smetnje. Da li je ženska osoba čista ako se poslije gusula, kupanje, nakon intimnog kontakta s mužem, na njenom donjem vešu pokaže sjemena, tečnost? Da li je ona čista za namaz ili se mora svejedno ponovo kupati? Kažu islamski učenjaci da insan ako je džunup i on se okupa u tog džunupluka, nakon toga osjeti da iz polnog organa još ističe znači, neka tečnost, to mu samo kvari abdest, a ne da mu je obaveza da ponovo se kupa. Znači, insan koji je imao intimni kontakt, pa se nakon toga okupao. Nakon kupanja koji je uz, znači, uradio potpuno, osjeti da mu iz polnog organa ističe neka tečnost, ta isticanje te tečnosti mu je pokvarilo abdest, što znači ako tjedni klanjati treba ponovo da abdesti, ali gusul kao gusul je ako Bog da ispravan. <clears throat> Samo da vas pitam, da li je dužno tražiti razvoj braka ako me suprug psihički izlostavlja? Trpim rad djece, ali sam zaista na izmaku snagi. E, svakako, ako je u pitanju doista neko veliko zlostavljanje koji prelazi neke normale, svakako da je islam savršen i potpun da u takvim situacijama žena ima prejavo da traži od svoga muža razvod braka. Generalno ovdje ova naša sestra kaže trpim radi djece. Smatram da je ogromna greška, svesti svoj život i trpiti, živjeti samo radi djeci. Djeca će odrasti, djeca će se udati, djeca odoše i poženit će se, a mi opet ostajemo živjeti taj teški život. Pa insan treba da pokuša riješiti bračne probleme. Ako vidi da ne može zajedno, da žive zajedno, bolje da se razvedu nego da trpe radi djeci. Jer će djeca svakako za 5, 6, 7 godina odrasti, odrasti i otići. Ostaviti roditelje, a roditelji i dalje žive u azabu i na dunjalučkom džehennemu. Tako da, znači, savjet supružnicima jeste da pokušaju riješiti probleme, usaglasiti, kompromisi i tako dalje. Ali ako zaista vide da nisu jedno za drugog, mislim da je greška živjeti samo radi djeci. Interesuje me da li je rad važniji od namaza, pošto moj otac uporno govori da jeste. Iako ja u to ne vjerujem. Da li je rad važniji od namaza? Nije. Neispravno. To što babo tvrdi je netačno. Znači, najveća čovjekova obaveza nakon što uđe u islam je namaz. U redu nama je obavez da obezbijedimo sebi egzistenciju, ali je to daleko, daleko od toga da to bude na nivou namaza, a ne da je to veća obaveza od namaza. Fala Lahu, pa stotine miliona ljudi na planeti klanjaju redovno namaz i stižu svoju egzistenciju. Imate takvi milionera i milijardera. Tako da znači neispravna je konstatacija da je rad na većem stepenu obaveze od namaza. Namaz je na većem stepenu od rada, ali ne isključuje da klanjamo i da radimo i da stičemo egzistenciju i svoju na faku. Moje pitanje da li je te islamu po vjeri islamu zabranjena? Da. Vjerodosti na disi nam jasno donose i govore da je Allah poslanik ali se letu selam prokleo osobe koje se tetoviraju. Tako da tetovira, tetoviranje, tetovaža u islamu je jedan od velikih grijeha. Kaže, često viđam po priče kako ljudi lete u svemir, obilaze planete i tako dalje. Pored toga nikada nije bilo jasan dokaz da su bili u svemiru, nikada nisu objavili sliku ili donijeli neki dokaz i tako dalje. Braćo, moje drage cijene sestre, insan se po mom nekom skromnom mišljenju ne treba opterećavati ovakvim stvarima. Jesu li ljudi bili u svemiru i nisu? Jesu li pali ili sletili na Mars ili nisu? Jesu li bili na mjesecu ili nisu? U rijedu, treba i muslimani da učestvuju u istraživanju svemira da se natječu e, u tehnologiji i tako dalje ali nas ne treba to toliko da, e, da nas toliko okupira imate ljudi njihov e, cijeli život ustaje i spava samo je li zemlja okrugla ili nije okrugla je li zemlja ravna ili nije imaju li vanzemaljci ili nemaju jesu li ljudi bili na mjesecu ili, ili nisu šta ako jest šta ako nije ništa to ne mijenja u našem životu tako da se ne treba tim pitanjima opterećavati. Ako su bili, dobro došli. A ako nisu bili, dobro došli i mirna Bosna. Da li je dozvoljeno igrati karte pod uslovom da se ne koristi kocka ili ulaži novac ili bilo šta drugo? Kažu islamski učenjaci kada u pitanju igranje karti, da ako se radi u igranje karti za novac, onda je to znači kocka i to je zabranjeno, znači zabranjeno, strogo zabranjeno. Za razliku ako bi se čovjek rekreativno igrao, znači inako da kažemo sa djecom, djeca između se ili poroca, jedan mali dio vremena ne da znači igraju previše pa da to ih okupira, da zaboravi na namaz, da ne uče Kur'an, da ne zikrije, da ne spominju Allah subhanahu ta'ala, već kao jedan vid nešto slično što smo spomenuli kad smo govorili o bilijaru, jedan vid rekreacije, znači da onako ljudi igraju nekih običnih e, vrsta karti bez ikakvog novčanog uloga, bez da ih to odvodi od Allaha, od zikru Allaha, od namaza, e, ne vidim e, na osnovu fetava islamskih učenjaka, ne vidim ništa loše u tome, ali svakako da se ne pretjeruje s time. Zašto se na farz podne i kindi uči u sebi, a na ostala tri namaza uči na glas? Zato što je tako radio Allah poslanik, imate određena pitanja za koja ne treba postavljati pitanje zašto. Allah poslanik je klanjao sabah na glas, klanjao akšam naglas i jaciju, podnik i je učio u sebi. On je tako radio, tako radimo i mi i Allah subhanahu najbolje zna zašto je tako propisao svojim robovima. Kod nas se Ezan za podnije oglašava u 13, to jest u 1, ali na aktiji stoji da je vrijeme podnije namaza 6 ili 7 minuta prije 1. Pa me zanima može li se podnije klanjati uh, u vrijeme navedeno na vaktiji, na primjer, uh, znači prije 1. Može. Znači, kod nas se u određenom periodu toku godine uh, odredi će S1 biti u 1 sahat, a podne nastupa 20 do 1. Da li osoba koja negdje žuri, da li može da klanja 15 do 1? Svakako da može. Svakako da može, jer znači ako stoji u vaktiji da je tada podni, znači nastupa 20 do 12, 15 do 12 ili 15 do 1 ili 20 do 1, onog momenta kada prođe to vrijeme koji je naznačeno u vaktiji da je nastupilo podni, čovjek može klanjati bez obzira da li je Ezan učio ili ne, ako zatim ima svakako potrebu. u kraju, udata sam i u tom kraju praktikuju da se odjeća ne peri utorkom i petkom. U tom smislu kao desit će se nešto loše. S tim da ja nisam tako naučena i da u Kur'anu nisam prošla da tako nešto piše. Da li vi možete objasniti? Svakako da ne postoji dokazi, to je jedan vid ja da se ne peri odjeća utorkom i petkom. Tako da, nema nikakve smetnje, prati, odjeću utorkom i petkom na planeti stotine miliona ljudi, Peru, odjeću utorkom i petkom, ako ne i milijarde ljudi i nikome se ništa ne dešava, ali eto mi, ne razmišljajući svojim razumom, mi to znači naslijedimo jedni od drugih, pa onda nemoj prati petkom, nemoj ušivati subotom i tako dalje, što nema nikakvog utemeljenja u islamu. Je li nama spušteni ruku jer na internetu vidim da sve šije tako klanju spušteni ruku? Sp uh, vezivanje ruku u namazu nakon početnog tekbira je sunnet. Što znači, uh, lijepo i pohvalno je klanjati uh, svezanih ruku, ali osoba koja klanja spuštenih ruku je propustila jedan od sunneta namaza, nje namaz je ispravan. Sad ostaje taj moment što je to doista u zadnje vrijeme postala prepoznatljiva stvar za uh, šije znači rafidije, šije, klanjaju spuštenih ruku, tako da insan u datom momentu, znači kada bi klanjao na takav način, kao da bi oponašao takve ljude. Tako da, znači svakako insan treba da slijedi Muhammeda, selam koji je i preporučio i naredio da čovjek prilikom obavljanja namaza treba da stavi desnu ruku preko lijeve i da su tako radili i prijašnji poslanici. Tako da, E, ostavljanje vezivanja ruku, gdje je ostavljanje jednog sunjeta. Namaz kao namaz je inšala ispravan, ali insan treba da stavi desnu ruku na lijevu iz dva razloga. Zato što je tu sliđenje poslanika i zato što je to e, suprotno od onoga na čemu je jedna i tekako opasna sekta. Postoji hadisi u kojima se govori da naši umrli vide nas žive kroz život, dosta puta sam čuo i slušao da vide šta mi radimo. Nije mi poznat dokaz koji ukazuje da mrtvi vide šta ljudi nakon njih u životu radi. Čovjek umro, završena stvar, ne znam otkud ljudima i na osnovu čega bi mogli smatrati da mrtvi vide šta ljudi nakon njih radi. Imamo jednu sestru koja je postavljeno malo duže pitanje, to je da ima potrebu nekada da abdesti pred nekom od čaršijskih džamija, gdje jednostavno nema priliku da abdesti u nekim abdestanama, pošto su zaključane, to smo opet mi, napravimo abdestane i nakon toga ih zaključamo, pa naše sestre koje dođu nakon toga moraju abdestiti negdje znači, na javnim mjestima, a, zato što ne mogu ući u toalet ili u, u, u znači, abdestanu pa da tamo lijepo. Abdesti pa pita da li može, znači, prilikom abdesta potrati preko mahrami. Može, inšallah, ispravno je da žena kada abdesti, ako ima zatim potrebu, kao što muškarci, ako nosi turban, neće odvezivati turban ili ga skidati kada dođu do potiranja preko glavi, potraće preko turbana, tako i žena koja ima svezanu mahramu može dovoljno da potari samo preko mahrami i njeno ako Bog da potiranje je validno i ispravno, a nakon toga može znači ispod mahrami staviti prste i potrati svoje uši, ali znači prvenstveno od supruga Božeg poslanika ali se ratu sram da su dozvoljavali i smatrale dozvoljnim ispravnim potiranje preko mahrami i prilikom uzimanja avdesta, ako zatim žena ima potrebu. Posljednje pitanje, 50. Da li se može sihru ukloniti bez učenja ruki? Ako opsirena osoba klanja, moli se dragom Allahu ili pak mora se učiti rukja. Allah najbolje zna, nije učenje ruke jedini način da se čovjek izliječi od sihra, i od džinsko šetanskog djelovanja tako da insan treba i da se liječi ruke u mali svem u svemu tome i da uči jutarnji večernji zikr da klanja da dovi da, da znači se oslanja na uzvišenog Allaha tala i može se insan inshallah biznila izliječiti i bez učenja ruke ali svakako ne znam zašto bi neko izbjegavao učenje ruke znači nema smeti da insan u svemu tome objedini sve ono što je dozvoljeno ispravno i učenje ruke i učenje zikra učenje ana Dova, sve ono što bi moglo da insanu pomogne uh, prilikom tih džinsko-šetanskih uzemiravanja. Allah subhanahu wa ta'ala molimo na kraju ovog druženja da nas poduči korisnom zdanju, molim ga subhanahu wa ta'ala da, uh, da nam oprosti grijehe, da nas uči na putu istine, kraju subhane, ka Allahumma da bi hamdike, šedun la ila in stakfiruke, wa e tubu ilik.